Ovaj prvi modul je zamišljen kao neko upoznavanje sa osnovnim pojmovima i upoznavanje možda sa nekim razlozima zbog kojeg djeca uopće migriraju, djeca i mladi, kako dolazi do odvajanja od obitelji, od skrbnika i neke opće možda podatke statističke podatke o broju djece u pokretu globalno sa nekim dakako fokusom i na našu domaću situaciju. A, Malo smo, ako ste pratili pozorno u ovome rasporedu ovoga promijenili, kolegica Dragana Tubić je trebala sudjelovati u ovom modulu, ali evo zbog zinanih okolnosti preuzimam ja. Nije mi teško jer je tema kojom se bavim. A razlog zašto ćemo vas, zašto vas želimo naprosto upoznati sa ovime, jer kod ovog prikupljanja podataka koje je Ivana spominjala da smo u stvari radili u projektu, pokazalo se prvi dio tog prikupljanja podataka ticao se naravno nekakve, ajmo reći, više desk analize dostupnih izvješća, istraživanja i tako dalje. Međutim, proveli smo jednu anketu zapravo među vama, vjerujem da ste neki od vas ovoga sudjelovali, gdje se pokazalo da zapravo stručnjaci u sustavu i odgojitelji, bez obzira što možda i svakodnevno radite sa djecom bez pratnje, da ipak negdje postoji potreba za, ako ne već upoznavanjem, onda barem podsjećanjem i usustavljivanjem tog znanja i razumijevanja oko tih osnovnih pojmova. Nika, molim te sljedeći slajd. Dakle, tu smo imali smo neke pojmove koje bi trebalo naprosto raščistiti. Mi ih koristimo dakako i u samim specijaliziranim intervencijama u toj vrsti priručnika koji će vam kasnije biti dostupan, gdje danas zapravo se polazi od jednog općenitijeg pojma, on je pomalo i sociološki, na tragu toga da uvijek i termin migrant i termin izbjeglica su više ovako tehnički termini, ajmo to tako reći. Često se spominje možda djeca sa iskustvom migracije ili djeca migrantskog porijekla i slično. Jedan možda širi termin koji neki smatraju i krovnim terminom, ljudi u pokretu ili dijete u pokretu, koji se odnosi na svako dijete zapravo koje se seli iz nekog svog dotadašnjeg obitavališta i svog mjesta porijekla. Slično tome dakako je dijete migrant, ono koje se može seliti unutar svoje vlastite države, pa prema tome biti nekakva vrsta unutarnjeg migranta ili biti prekogranični međunarodni migrant iz razno raznih razloga koje znamo uvijek da se vezuju na nekakve razloge i ekonomske prirode, političke prirode u mnogim državama koje oblikuju oblici političke nestabilnosti, rat, progoni i slično. Danas je sve više i posljedice nekakvih klimatskih promjena, ali mogu biti različiti drugi razlozi koji uključuju možda nekakve razloge demografske prirode, vrlo često i osobne faktore poput želje za promjenom staništa i tako dalje, tako dalje. Dijete izbjeglica je dijete koje je upravo prisiljeno napustiti svoju zemlju porijekla zbog progona ili rata ili nasilja, koje prolazi sociološki gledano, može ga se smatrati izbjeglicom čak i ako nije konvencijski priznati izbjeglica, ako nije zadovoljilo one kriterije ili još u postupku traženja nekakve međunarodne zaštite. Dakle, vrlo često djeca polazi iz različitih zapravo razloga na ta svoja putovanja. Vrlo se često ti razlozi isprepliću, govorimo o tim nekakvim mješovitim migracijskim tokovima. Najčešće nije da dolazi isključivo jedan i samostalan izdvojeni razlog, nego upravo to što je negdje rat vas stavlja u poziciju da zapravo nemate, ili vaši roditelji, vaše kućanstvo nemaju nekakva sredstva za preživljavanje, za ono bazični nekakav zadovoljenje bazičnih osnovnih potreba. Moguće da se događaju nekakve prijetnje koje dolaze iz okoliša poput suša, siromaštva, gladi i tako dalje. Vi ste naprosto prisiljeni krenuti na taj put, a za dosta većinu njih put bez povratka, put koji će vas obilježiti trajno, njihove živote i slično. Dakle, to je još jedan termin koji možemo koristiti. Dijete odvojeno od roditelja, smatramo dijete odvojeno od oba roditelja ili svog prethodnog, primarnog ili običajnog skrbnika, ali ne nužno od drugih osoba sa kojima je u srodstvu. Znači, to može uključivati zapravo djecu u pratnji drugih članova njihovih širih obitelji, uglavnom, da se radi zaista o nekim rođacima, ujacima,
tetkama, stričevima i tako dalje i tako dalje. Dakle, djecu zapravo sve ti uzročnici migracija izravno pogađaju, uvjetuju njihovo prekogranična seljenja i oni postaju zapravo dio jedne šire međunarodne migrantske populacije sa svojim različitim pravima. Nika, može idući slajd. Znači, kao što smo već naglasili, zapravo jedan od glavnih naših ciljeva u ovoj edukaciji je dublje razumijevanje toga tko djeca bez pratnje jesu i zašto su tako ranjiva, kako razumjeti uopće njihovu ranjivost i kako djelovati u smjeru smanjenja upravo te ranjivosti, odnosno povećanja njihove otpornosti, osnaživanja njihovog i tako dalje i tako dalje. Ovo je jedna definicija djeteta bez pratnje koja je sukladna našem domaćem hrvatskom zakonodavstvu, koja kaže da dijete ili maloljetnik bez pratnje je državljanin treće zemlje ili osoba bez državljanstva, takozvani apatridi, koja je mlađa od 18 godina i koja je ušla u Republiku Hrvatsku bez pratnje odrasle osobe, odgovorne za njega ili nju u smislu roditeljske skrbi sukladno zakonodavstvu Republike Hrvatske. Sve dok se ne stavi pod skrb takve osobe, a uključuje i djecu koja su ostala bez pratnje nakon što su ušla u Republiku Hrvatsku. Dakle, ovaj zadnji dio definicije ukazuje na još jedan pojam koji se, rekao bi, komplementarno koristi uz dijete bez pratnje, to je dijete odvojeno od roditelja. Dakle, ta faza odvajanja se zapravo može događati čak i u nekakvom predmigracijskoj fazi, naročito tijekom migracije, tijekom nekog tranzita koji se događa, po nekim situacijama, nažalost, i u nekim postmigracijskim fazama. Može idući slajd. Evo, sad ćemo malo da učinimo interaktivnije i da vi isto kažete svoje mišljenje. Postavit ću vam jedno kviz pitanje na koji za sada evo možete možda samo kad pročitam pitanje zapravo odgovor A, B, C ili D upisivati u chat, pa ćemo onda vidjeti, malo prokomentirati što bi od ovoga bio točan odgovor ili odgovor. Dakle, pitanje glasi: obzirom na ranjivost djece u pokretu, koja od navedenih kategorija zahtjeva najhitniji i najintenzivniji psihosocijalni pristup? U smislu dakako nekog prihvata i primarne pomoći i tako dalje. Pod jedan odgovor je dijete izbjeglica koje je prisiljeno napustiti dom zbog rata ili nasilja. B, dijete odvojeno od roditelja bez primarne brige skrbnika i roditelja. C, dijete migrant koje je zbog različitih razloga napustilo zemlju. Ili D, sve navedene kategorije zahtijevaju jednak intenzitet skrbi. Evo, možete slobodno upisati u chat, mada vidim da stižu prilično unisoni odgovori pod D. Ok, imali smo jedno pod B, dijete odvojeno od roditelja. D i B, gospođa Darija. Pitanje, evo, možemo malo krenuti u obrazloženje. Pitanje je pomalo trik pitanje, da, kako što ste shvatili. Ne postoji zapravo jedan točan odgovor, odnosno možda bi točan odgovor za kako bio sve navedene kategorije, jer subsumira u sebi ovdje sve što je navedeno. Jel? Međutim, to smo ga namjerno stavili zato da bi upravo naglasili različitost, ajmo reći čak i ovih profesionalnih perspektiva stručnjaka koji rade sa različitim kategorijama djece u migracijama. Jel? Možda će odgovor stručnjaka, mada ste vi svi većina vas je odabrala opciju O, ali odgovor bi mogao biti ovisiti dakle i o vašem nekom području rada, vašem iskustvu u radu sa djecom, iskustvom u radu sa traumama koje su djeca prolazila i tako dalje i tako dalje. Recimo, moguće je da će primjerice neki stručnjaci koji se bave, psiholozi koji se bave traumama i akutnim stresom bi možda izabrali prvu opciju djeteta izbjeglice koji bježi od nekakvih ratnog stresa i ratnih trauma, gdje je fokus onda na nekakvoj prisili za odlaskom, što podrazumijeva onda nekakvu zaista dublju i akutnu traumu. Opet s druge strane, možda nekakvi razvojni pedagozi koji se bave, recimo, ne znam, pitanjima skrbništva, bi možda rekli dijete odvojeno od roditelja je prvo na kojem trebamo najhitnije djelovati, jer gubitak tog primarnog skrbnika, bez obzira na bilo koji je bio uzrok migracija, se smatra najvećim rizikom koja može najviše
psihološki i socijalno naštetiti djetetu i tako dalje. A s druge strane, s treće strane opet neko ko je možda sociolog i bavi se više procesima integracije, onda bi sugerirao da bi možda C odgovor bio taj koji je najpodesniji, jer se djeca suočavaju sa različitim i društvenim i gospodarskim nedaćama, političkim. To izaziva određenu vrst i kroničnog stresa, ali i stigme i diskriminacije u zapravo destinacijama u kojima dolaze i to onda zahtjeva nekakvu dugotrajnu i sustavnu podršku. Međutim, evo, kao što se zrcali zapravo većina vaših odgovora, dakako da trebamo gledati taj jedan holistički pristup, ali i individualiziranu procjenu. Jel? Ne smijemo upasti u zamku smatranja djece u migracija i svih migranata ono homogenom nekakvom društvenom skupinom. To su sve zaista djeca, individue sa svojim vrlo specifičnim, zajedničkim dakako, nekim potrebama za brigom, skrblju, toplinom, ljubavi i tako dalje, ali i sa možda nekakvim specifičnim vrstama hitnosti koje bi trebalo rješavati. Dakle, ne možemo naprosto taj pristup utemeljen na znanju o traumama ni generalizirati, niti kategorizirati, nego zaista treba pristupiti individualno i holistički u skladu sa onim poznatim načelom najboljega poštivanja i zapravo poštivanja najboljega interesa djeteta. Nika, molim te dalje slajd. Evo imamo još jedno kvizovsko pitanje. Što je inače zgodno, ako gledate Potter, onda puno ljudi kaže koji vam je hobi, bavimo se pub kvizovima, pa smo i mi odlučili malo. Evo, stižu već odgovori, nisam stigao još ni pročitati pitanje. Dobro, što je game? Naziv koji djeca koriste za računalnu igru. B, kolokvijalni naziv za pokušaj prelaska granice. I C, naziv filma ili serije. Stižu dakako vaši točni odgovori koji ukazuju da je game kolokvijalni naziv za pokušaj prelaska granice. Dodao bih kolokvijalni naziv za pokušaj neregularnog prelaska granice uglavnom. Jel? To su oni prelasci granice koji ne idu službenim kanalima, na službenim graničnim prijelazima sa dokumentima i slično, nego ovim neslužbenim, neregularnim, na koji su nažalost osuđeni brojni od migranata koji su u tranzitu, zato što s jedne strane ili im nisu dostupni vrlo često službeni kanali dolaska zbog viznih politika i slično, ili možda uključuje nekakav element toga da u glavi već imaju možda nekakve poželjne destinacije gdje bi htjeli doći, a znaju da ako bi bili zadržani na granici da bi to minimiziralo njihove šanse nastavka daljnjega puta. Vrlo često u tom smislu su i djeca prinuđena pa i prisiljena zapravo koristiti upravo te vrste kanala u pokušaju dolaska na točno određene teritorije. Nika će nam prebaciti pa ćemo vidjeti nešto što bi možda bio službenija definicija game-a. Dakle, game, naravno engleski znači igra, to je zapravo pojam koji migranti koriste za svaki pokušaj prelaska ili bijega preko granice, u našem kontekstu uglavnom na zapad, putem zapadne Europe. I on jasno govori o percepciji takve vrste prelaska neregularne granice kao svojevrsne igre, ponavljajuće igre koja se događa, kao da prelazite neke levele neke razine i suočavate se sa različitim barijerama i teškoćama koje trebate tu nadvladati i koje trebate proći. Recimo u našem tom prikupljanju podataka, baš kad smo razgovarali sa djecom, vidi se gotovo kao da je to nekakav, pomalo rekao bih, i psihološki mehanizam koji vam pomaže da se zapravo nosite upravo sa tim vrstama barijera i prepreka, ali od koje neke znaju biti prilično brutalne. Jel? Razgovarali smo sa djecom i u Zagrebu, ali i sa djecom u privremenom prihvatnom centru Borići u Bihaću, od kojih su neki desetke puta pokušali zapravo preći iz Unsko-Sanskog kantona i ući u Hrvatsku, preći granicu na tim vrlo opasnim putevima i suočili su se i sa nasiljem policije
sa nasiljem krijumčara, sa nasiljem drugih osoba u migracijama i tako dalje i tako dalje. Ta vrsta, pomalo rekao bih, detachmenta, jel, onoga da se odvojite od te situacije, da doživite sve to kao igru, vam donekle barem, evo, nadam se, ovoga pokušava nekako premostiti i preživjeti te, nažalost, vrlo često tegobne, opasne puteve kojima se krećete. Sigurno ste čuli dakako i za pushback, jel, kao vrst jednog kolektivnog nasilnog protjerivanja sa same granice. Dakle, ono predstavlja razne mjere koje poduzimaju države, a koje rezultiraju time da se migranti, uključujući podnositelje zahtjeva za međunarodnu zaštitu, bez odgađanja prisiljavaju vratiti u zemlju iz koje su pokušale prijeći ili su prešli međunarodnu granicu bez omogućavanja pristupa međunarodnoj zaštiti, odnosno postupcima azila, ili im se pritome uskraćuje bilo kakva individualna procjena njihovih potreba za zaštitom, što može dovesti dakako do kršenja načela zabrane ovoga vraćanja. Sad, vjerujem, ako ne iz osobnih iskustava djece i mladih migranata sa kojima radite i ste radili, mogli ste dakako iz medija puno slučajeva, nažalost, svakomjesečnih vidjeti upravo ovakvih praksi. Nije Hrvatska po tome ništa izdvojena. To je naprosto jedan lanac, jel, istraživanja to pokazuju, kako osobe mogu biti pushbackane skroz negdje iz područja zapadne Europe vraćene iz, ne znam, Njemačke u Austriju, iz Austrije u Sloveniju, Slovenci nama, mi dalje u tom lancu. Dakako ne doprinosi realno nimalo nikakvoj dobrobiti same djece bez pratnje u pokretu, ukoliko se to događa zapravo nikome, ali posebice djeci bez pratnje kao jedne od najranjivijih skupina. Može nikad dalje slajd. Dakle, ono što je nas nekako bilo potaknulo, Ivana je to već istaknula, su upravo ti rizici koji se događaju na putovanju, te opasnosti, ta činjenica da djeca su uglavnom u tranzitu i činjenica da nikad do sada, unazad zadnje 2-3 godine, nije bio tako visok broj zapravo djece bez pratnje, što je dakako jedna od posljedica ulaska Hrvatske u šengenski prostor, ali i posljedica to da se zapravo njihov boravak ovdje skratio. Jel? Mi smo čuli među vama, među stručnjacima s kojima smo radili intervju i fokus grupe, kako bi prije djeca znala ostati po neki dan, neka i po neki tjedan i duže, ali danas se to događa, jel, praktički toliko brza fluktuacija, možda čak i na dnevnoj razini. Jel? Dakle, imamo tu situaciju ubrzanog tranzita djece bez pratnje kroz Hrvatsku, upravo tim nesigurnim, opasnim, neregularnim načinima. I stoga nastojimo, jel, i kroz ovu edukaciju, kroz ove sve materijale zapravo poraditi čak malo intervencijski radi ublažavanja tih rizika i opasnosti s kojima se suočavaju. Može dalje? Ok. Malo već jesmo načeli tu temu. Pojavilo se dakako u tom mapiranju nekih vaših potreba kroz anketu, jel? I potreba za boljim možda razumijevanjem upravo tih najčešćih razloga migracije djece. Sad ja kad predajem migraciju, onda studentima odmah na početku kažem, ne postoji jedna unificirana zajednička definicija migracije kojom bismo pokrili svu kompleksnost i različitost migracijskih iskustava, različitih profila ljudi iz različitih dijelova svijeta. Postoji sijaset, tuce teorija koje nastoje to objasniti. Ona jedna nekakva temeljna, ajmo reći, koja se pokazala kroz istraživanje da uvijek funkcionira, je jedna poznata teorija koju je osmislio jedan društveni znanstvenik još tamo krajem 60-ih, Everett Lee. To je ona poznata teorija push-pull teorija, dakle potisnih privlačnih faktora, koja nastoji se nekako uhvatiti, jel, te raznolikosti i često te multidimenzionalnosti i multiuzročnosti migracija u pokušaju objašnjenja toga, jel, da zapravo moramo uvažiti i različite i društvene i političke i ekonomske, okolišne, demografske, kulturne, povijesne, ako hoćete, i sve druge moguće čimbenike koje dovode do migracija u modernom svijetu.
I onda bazično ono razumijeva dakle razlikovanje tih potisnih ili push faktora koji su negativni čimbenici povezani sa mjestom porijekla, sa obitavalištem, koji ljude naprosto motiviraju, potiču, guraju, da tako kažemo, tjeraju na migraciju. I to je ono znano vrlo, jel? Naravno da ako negdje ne možete spojiti kraj sa krajem, nemate mogućnosti osigurati si dnevno kruh na stolu, jel? Bježite od neke gladi, od nekog siromaštva, da je to nekakav faktor koji vas tjera iz vašeg mjesta porijekla. Ako ste progonjeni, ako vam padaju bombe po glavi, ako je negdje rat i slično, pa bježite iz tog razloga. Jel? Ako morate pobjeći zbog, ne znam, suše, poplave i tako dalje, sve je to nešto što vas potiskuje. I onda s druge strane imate ovu drugu stranu medalje, to je kao ono dva lica jednoga novčića, jel? Faktori koji vas istovremeno potiskuju od negdje mogu biti istovjetna ili slična vrsta faktora koje vas negdje privlače, jel? Znači, ako bježite od toga da ste nezaposleni u nekom području, pa naravno da vas negdje neka bolja ekonomija i neki stabilnija demokracija privlači da dođete, jel? Upravo u tu sredinu. Da ne odete trbuhom za kruhom iz Hrvatske u Sjevernu Koreju, nego da odete u Njemačku i Švedsku, jel? Znači, pozitivni čimbenici koji su povezani sa željom za dolaska na tu neku destinaciju koja je željena, koja je ciljana, sanjana i tako dalje. Znači nešto što motivira, potiče, ohrabruje pojedinca da ide točno u određenom kraju. Tako i zapravo djeca bez pratnje, jel? Sa velikom većinom sa kojima smo pričali, jel? Njima niti Bosna i Hercegovina, niti Hrvatska nisu bile neke ciljne destinacije, to vi sami znate iz svoje prakse. Imali su točno određenu viziju, točno određeni plan, točno određeni cilj gdje žele stići. Vidjet ćemo kasnije, jel, taj plan je bio malo oblikovan i nekim drugim čimbenicima i nekim drugim važnim osobama u njihovim životima koji su ih pa i poticali, možda čak i tjerali, jel, da i dalje i dalje i dalje dok ne dođu do željene države. Ali ono što je zajedničko bilo svima, i to je isto jedan od migracijskih zakona, a rijetko ko, zaista rijetko ko, možda su iznimni entuzijasti da putuju na tako daleke puteve iz nekakve, ajmo reći, avanturističke pobude, jel? Znači, niko ne ide od tamo od kud mu je dobro, zapravo. Ljudi žele promijeniti. Strategija je kao, migracija je kao određena strategija preživljavanja i ta djeca, svi od njih zapravo dolaze iz država koje su pogođene i siromaštvom, i ratom, i različitim oblicima nestabilnosti, rizika i tako dalje. I ponikani su onda očekivanjima vlastitim, ali očekivanja svojih roditelja da će negdje drugdje u Europi, ovdje, pronaći neki i siguran, ali i bolji život, jel, u ovom nekom ekonomskom smislu, koji ih kao možda negdje čeka na njih. I da će onda pomoći zapravo svojima tamo koji su ostavili iza sebe u državi porijekla, da i oni nekako profitiraju, da se koriste time, jel, da će početi raditi, da će im početi slati nekakve novce, da će možda sa sobom povući svoju braću, rođake, članovi šire obitelji i slično. Možemo moliti dalje, slajd. No kod tih, evo, potisno privlačnih faktora, oni su ovako jedan generalan, dakako, jel, model koji može objasniti mnoge od migracija. Međutim, mi smo ovdje ovoga istaknuli, ajmo reći, neke koje su baš specifične, ajmo reći, za djecu u migracijama. Pa evo sad ih vidite ovdje navedene, dakle to jesu i progoni, nasilje, rat, niska primanja, nedostatak poslova ili loše plaćeni poslovi, niski urodi, glad, mogu biti i ovi ekološki razlozi, prirodne katastrofe, zagađenja, nedostatak usluga, odvajanje od obitelji i onda smo zapravo izdvojili još neke od, ajmo reći malo, inače zovemo makrofaktorima, faktorima na nekakvoj, čimbenicima na nekoj većoj razini. Oni koji bi više bili kao individualni, jel, subjektivni pod navodnicima, i koji djeca prijavljuju, zaista istraživanja to pokazuju, da su i to razlozi zbog kojih odlaze, jel, mogu biti, na primjer, sljedeći. Smrt roditelja ili skrbnika, jel? Dijete ostaje depriviran od nekih članova svoje uže obitelji. Neće niko preuzeti brigu o njemu ili možda i ne želi da neko drugi preuzme na način brigu o njemu ako mu to ne odgovara i slično. Nasilje koje može doživljavati unutar svoje obitelji od strane i uže i od šire obitelji
konflikt do kojeg može doći ukoliko se roditelji raziđu, rastavljaju i slično, jel, sve one psihološke posljedice takvih procesa. Brojnost obitelji. Zašto brojnost obitelji? Pa u nekim državama, jel, i ta ideja toga da obitelj je ta koja potiče i tjera pomalo, jel, najstarijeg muškog člana da krene negdje u migraciju, ne bi li time si podigao nekako svoje šanse za boljim životnim standardom, pa onda vraćao toj obitelji i slično, ili isto može biti jedan od razloga. Znači, mnogobrojnost obitelji, siromaštvo, dakako, neuključenost u obrazovni sustav. Imali smo djecu koja dolaze nepismena, koja prijavljuju da nisu nikakvu razinu formalnog obrazovanja završili, a u dječjoj su dobi to ih zanima, žele to, žele naprosto završiti neku školu, steći neki zanat, neko znanje i slično u svojoj državi zbog raznih razloga, najčešće uključujući rat i siromaštvo, nisu bili u prilici. Otplaćivanje dugova obitelji, to je dosta zanimljivo, jel? Obitelj se zaduži kod krijumčara, ne bi li krijumčar poveo dijete na put. I dijete i obitelj su ti koji otplaćuju te dugove, ali od djeteta se očekuje da će zapravo negdje u destinaciji uspjeti naći neki posao na crno ili u zoni sive ekonomije, da će slati novce kojima se otplaćuju ti dugovi. Otežan pristup socijalnim uslugama u državama porijekla, socijalna politička nestabilnost, dakako različite vrste diskriminacija i nešto što je možda recimo čak rodno uvjetovano, prisilno stupanje u brak. U mnogim državama vidjet ćemo, ali jesu to neke kulturne razlike, ali to da djevojčice u vrlo zapravo mladoj dobi već budu obećane, da ne kažem obećane i zapravo već prodane u nekom smislu. Jel, nekome može biti neki od faktora ukoliko se ne slažete i želite pobjeći od takve situacije, razmišljate svojom glavom, je zasigurno jedan od razloga zašto odlazite. Za razliku od toga, jel, vidjeli smo ove privlačne faktore na makro razini koji znače razine i sigurnosti političke i sloboda i ekonomskih ajmo reći, ekonomskih uvjeta u smislu većih plaća, primanja, mogućnosti zapošljavanja, sigurnijih okruženja i u ekološkom smislu, prehranjivanje i tako dalje, kvalitete života, dostupnosti usluga, pa i spajanje obitelji, jel, to isto može biti jedan značajan privlačan faktor. Mi smo tu kao neke dodatne, jel, ove individualne privlačne faktore izdvojili malo prije spomenuti, jel, mogućnost uključivanja u obrazovni sustav nije uvijek presudno, ali nekad je važno, naravno, za djecu, mogućnosti nekog daljnjeg osobnog razvoja, stjecanja materijalnih dobara, pozitivna očekivanja od migracija zbog obećanja koja su dobili. Jel? Kao da nekada imali smo te iskustva u razgovoru sa djecom da su zapravo nekako ih napune sa tim raznoraznim pričama, bajkama, pomalo o tome što ih čeka, jel, na zapadu i koje su to razine i materijalnog dobara i otvorenosti koje mogu očekivati, što naravno nekad se suoči sa zapravo realitetom, sa realnošću, gdje onda djeca ostanu razočarana, jel, vide da to mi baš i nije tako. Jel. Dakle, u tom smislu generalno gledano, jel, djeca zaista prijavljuju da bježe i od progona i od diskriminacije na onim poznatim temeljima, jel, i nacionalnosti, rase, vjere i političkih uvjerenja, pripadnosti određenoj društvenoj skupini, neka djeca možda i zbog svojih nekakvih rodnih identiteta koje prijavljuju, a vrlo često u nekom neformalnom smislu ti progoni mogu biti obilježeni ne nekakvim državnim ili paradržavnim, militarnim ili paramilitarnim aktivnostima, nego ono što je poznato kao nasilje bandi ili gang violence, različite aktivnosti bandi, uključujući zapravo čak i regrutaciju, pokušaj regrutacije djece u nekakve vojne ili paravojne postrojbe. Međutim, čisto da razbijemo jedan mit, jel? Mi danas kad gledamo zapravo brojke međunarodnih migranata u svijetu, među njima dakako i djece, oni su tek, rekao bih, vrh sante leda. To je tek zapravo manjina koja je imala dovoljno ili minimalno sredstava da krenu na put,
da prežive nekako te baš opasne i nesigurne puteve, jer zapravo velika većina djece ako imigriraju, jednako kao i odrasli, u stvari su unutarnji migranti, pa čak i među onim prisilno raseljenima. Dakle, to su ljudi koji će napustiti svoj grad, selo, ali će se preseliti unutar granica svoje države i nekako po obimu upravo ta migracija iz sela u gradove, u nekakva urbana područja jest globalno gledano najveći um, vid migracije. Ona je obilježena dakako i ovim promjenama klime i okoliša, napuštanjem sela, napuštanjem poljoprivrede. Ne možete se prehraniti, nedostaje hrane, pada broj naprosto dostupnih poslova. To vam sve predstavlja određene i sigurnosne i zdravstvene rizike i tako dalje. Dakle, ima brojnih istraživanja koje upravo to potvrđuju. Djeca u migracijama su u stvari dio, ajmo reći, tako jednog kontingenta migranata, prisilno raseljenih osoba koji vidjet ćemo kasnije, smatraju da podnose žrtvu, da bi se žrtvovali za svoju obitelj, za svoje kućanstvo, da bi krenuli negdje dalje. Vjerujem da dosta vas koji radite sa djecom bez pratnje ste se susreli sa tim njihovim takvim pričama i upoznali se upravo sa ovim o čemu govorimo, ovim potencijalnim razlozima migracije. Moj dojam iz mog iskustva rada sa tom djecom, mislim istraživačkog rada, je da neće djeca uvijek otvoreno reći zašto zapravo odlaze. Neka će pokušati malo možda i uljepšati priču, neka će pokušati i pogoršati, ovisno o tome što smatraju da bi mogli biti benefiti od toga. Ali definitivno sve ono što se događa upućuje na jednu stvar, a to je da su ta djeca u stvari, ajmo reći, stvarno prošla scile i haribde i da su vrlo često izloženi strahovito velikim traumama o kojima možda o kojima možda i ne može i ne mogu otvoreno baš razgovarati, barem ne na prvu. Jel? Evo, pokušao sam sa strane malo vidjeti i chat. Gospođa Tomašević je postavila pitanje, obzirom da su svi potisni privlačni faktori odnose na mušku i žensku djecu u državama iz kojih se migrira, a znamo da najčešće migriraju muška djeca, kakve su sudbine djevojčica i što se sa njima događa. Vidjet ćemo kasnije sad da ne skačem, ne prejudiciram nešto malo konkretnije oko ovih rodnih pitanja. Rekao bi samo ovdje, jer vidjeli smo možda ovu rodnu dimenziju kod ovih razloga, motiva za migracijom. Dakako, osim tih prisilnih brakova, mogu uključivati u pojedinim zemljama i teritorijima i prakse prisilnog rada, mada možda nešto češće za dječake nego za djevojčice, ali mogu uključivati u nekim državama, naročito državama Sahela i subsaharske Afrike, u kojima je islam dominantna verzija i to nekakva njegova radikalnija verzija, jel? Možda ste se susreli i s tim. To je bijeg od straha, od progona na jednom specifičnom temelju, a to je oštećenje ili sakaćenje ženskih genitalnih, ženskih spolnih organa, ženskih genitalija, koja je kulturno uvjetovana praksa, jel, koja nekim državama se nažalost još uvijek dan danas provodi, čak i nekim izrazito visokim postocima. Ukoliko provodi se najčešće u vrlo ranoj dobi, netom po rođenju, zapravo djevojčice ili nekakvoj dobi do godine, ali neke majke da bi izbjegle tu sudbinu za svoje djevojčice će krenuti na put iz tih razloga. Nisu to uvijek jedini razlozi, kao što sam rekao, to su često u sprezi ovih ostalih i društvenih i političkih i ekonomskih razloga, ali evo, to je možda jedna kulturno uvjetovana praksa koja je temeljem bijega žena iz djevojčica iz tih područja. Može dalje slajd? Drago, mogu se na trenutak uključiti, oprosti što te Naravno, bez dalje. Upravo vezano za pitanje kolegice Tomašević, veseli me vidjeti da pažljivo pratite i postavljate pitanja. Drago je najavio, mi ćemo jedan set svakako posvetiti upravo utjecaju spola na migracije i zašto je možda toliko dječaka među djecom bez pratnje u usporedbi s djevojčicama.
ali i ona se temelji na istraživanju UNICEF-a koji možemo podijeliti poslije s vama, doduše na engleskom je Uncertain Pathways, koja je zapravo istraživala upravo utjecaj spola i na razloge migracija djece. Pa ćete čuti kasnije nešto više i o djevojčicama. Drago, a tebi evo samo podsjetnik da moramo malo ubrzati ovaj prvi modul da možemo Aha, ok. dalje. Dobro. Hvala ti. Hvala tebi, Ivana. Da, to je malo profesionalna deformacija ovoga. Kad ste pred studentima, onda imate tendenciju da puno i brzo uopšte pričate, ali evo, malo ću se ubrzati. Vidim evo na ovom slajdu da sam malo čak i unaprijed nešto ovoga rekao, jel, najčešći razlozi migracije djece, dakle rat, sukob i nasilje. Zone sukoba su opasna mjesta za djecu, mogu biti izložene nasilju, otmicama, regrutaciji za uključivanje u oružane snage ili skupine, to smo isto malo spomenuli. Iskorištavanju za rad, prisilnom radu, kažem opet možda malo češće dječaci nego djevojčice, ali evo rani brak i prisilni brakovi, uključujući one u dječjoj dobi, kao i sakaćenje spolnih organa ili seksualno iskorištavanje, nagoranje na prostituciju, tjeranje i tako dalje, obuhvaća, vidjet ćemo jedne i druge, možda nešto češće djevojčice. Tu bih naglasio još nešto što sam se sad ovoga prisjetio. Dakle, zone ratnog sukoba je opasna mjesta za djecu. Istraživanje su pokazalo da ne samo zone ratnog sukoba, nego čak i formalno uspostavljeni izbjeglički kampovi, jel, a ima ih diljem svijeta. Neki su čak brojali polumilijunsku populaciju poput ovoga Eldadaba dolje u Keniji. A, dakle, to su isto tako mjesta koja su opasna i za obitelji, i za sve ranjive skupine, i za djecu. Najčešće nisu mjesta iz kojih se kreću migracije, ali mogu biti i to. Jel? Ako se vi rađate već kao treća generacija zapravo izbjeglica u tim kampovima, znači ne samo da je vaš otac bio izbjeglica, nego vaš djed bio izbjeglica, jel? Možda ćete, možda ćete razmisliti o tome da negdje svoj sigurnost i sreću pronađete drugdje izvan mjesta izbjegličkog kampa. Može dalje? A, dobro, ok, svako individualno iskustvo je istovremeno individualno i kontekstualno, nešto smo već o tome spomenuli, jel? Djeca u migracijama povrh općih iskustava prolaze kroz različite razvojne faze koje se brzo mijenjaju. No ono što je zanimljivo, to se sigurno ste se susreli u svom radu, da djeca nekako i taj migracijski put doživljavaju, vidjeli smo malo prije, jel, kao i igru, game, jel, da bi se objasnili možda neke stvari koje nisu normalne. To za neke od njih predstavlja jednu epizodu u životu, jer se taj dječji osjećaj za vrijeme i protok vremena razlikuje od načina na koji ga naprosto mi doživljavamo. Evo, recimo primjer, jel? Dakle, imate sad, ne znam, šestogodišnjaka koji je krenuo neki migracijski put i već je u nekoliko faza prošao neke tranzite i neke države i slično. I već je 3 godine na tom putu. To je zapravo pola njegovog života. Jel? Ako ima 6, znači pola života je on u nekim stalnim turbulencijama, burnim promjenama, što lokacijskim, što nekim promjenama fizičkog, društvenog konteksta, nekim emocionalnim, kognitivnim promjenama i tako dalje, tako dalje. Dakle, isto i u pubertetu. Jel? Pubertet je, znamo, razdoblje nekako dozrijevanja, pubertet je adolescencija, ali i razdoblje nekih brzih i burnih promjena, upravo u tom nekom i tjelesnom, ali i psihosocijalnom razlogu. Iz tog razloga, dakako da djeca, jel, na tim migracijskim putevima, stvari koje prolaze, jel, mogu nekako, rekao bih, dodatno emotivno možda proživljavati, nekad se mogu i distancirati od nekih od tih stvari, ali su uvijek izložena povećanom riziku od nasilja, uključujući zlostavljanje, iskorištavanje, zanemarivanje, napuštanje i niz drugih zapravo negativnih utjecaja po njihovom i fizički, i psihološki, i socijalni i duhovni razvoj. Što naravno stavlja vas, nas, odgajatelji i sve koji radimo s djecom bez pratnje pod posebnu odgovornost kako bismo im pomogli u minimiziranju tih rizika. Ok, idući slajd. Znači, odluka o migraciji je rijetko jednostavna. Migracija vam je skup proces. Nijedna migracija nije jeftina. Pritom ne mislim samo na novce, mislim na psihološke posljedice. Jel?
Vi sada se odlučite seliti negdje iz Hrvatske, zahtjeva itekako puno planiranja i emotivnog angažmana, psihološkog i slično. A sad zamislite još da je to pojačano sa ovim faktorima neregularnosti, nezakonitosti, opasnosti na putovima i tako dalje, i tako dalje. Dakle, vidjeli smo koje potisne i privlačne faktore uključuje, da malo ubrzam sad, da ne ponavljam se. A, motivi se mogu i mijenjati, statusi se mogu mijenjati. Neko ko je krenuo kao možda prisilni migrant iz, ne znam, Afganistana, u Pakistanu će biti, radit će možda nešto na crno ako je stariji maloljetnik, dok dođe do, eventualno do Turske, će pokušati zatražiti možda nekakvu vrst zaštite, pa će odustati od nje, pa će prolazeći balkanskom rutom isto opet biti u neregularnom statusu, je sve možda dok ne dođe do Austrije gdje ponovno zatraži zaštitu, pa i eventualno dobije zaštitu i dođe u status, neki drugi izbjeglički status. Jel? Dakle, uloga djeteta u odluci o olasku, u tome kako će, kamo ide, bit će povezana sa dobi, rodom, te povezanim rodnim normama i ulogama i u zajednici. Podaci koje smo prikupili u intervjuima s djecom bez pratnje pokazuju da oni u nadi za boljim i sigurnim životom putuju uglavnom po nepristupačnim terenima, uznimno nesigurnim opasnim okolnostima, najčešće putem krijumčarskih mreža sa sveprisutnim nasiljem koje su uvelike internalizirali gotovo kao neku normalnost. Vjerujem da bi svako od vas koje se susreo sa djetom bez pratnje i saslušao neku priču znao za primjer toga da djeca zarad toga što žele nastaviti dalje svoj put će naći sami za sebe, nažalost, neko opravdanje toga što im se događalo putem. Od nasilja krijumčara, nasilja drugih odraslih osoba koji nisu srodstveno povezani, nasilja policije na granicama, vojske, ne znam, drugih nekakvih paravojnih skupina i tako dalje i tako dalje. Često smo čuli od djece u pričama s njima kao to je Allahova volja ili to je Božja volja, to je nešto što se ne može promijeniti, to je sudbina, to je nekakav fatalistički, defetistički pomalo stav oko toga, ali kažem, opet je možda to samo jedna strategija toga da si objasne i da su dalje usmjereni, snažno zapravo usmjereni na cilj. Međutim, implikacija svega toga je da su oni izrazito znaju biti često nepovjerljivi prema stručnjacima, autoritetima bilo kojih vrsta. Dakle, ne samo da se tu sad radi, ne znam, u policiji i tako dalje, nego mogu biti nepovjerljivi prema vama, prema svojim posebnim skrbnicima, prema odgajateljima, prema svim koji rade sa njima, pedagozima, socijalnim pedagozima, rehabilitatorima, edukacijskim, interkulturnim medijatorima čak ponekad, iako pričaju njihov jezik. Znači, svima onima koji su dio nekog sustava, koji rade u centrima za pružanje usluga u zajednici ili u prihvatilištima za tražitelje azila. Oni nekako kao da generaliziraju to što prolaze putem kao dio sistema. I ono što je nama bilo u tom prikupljanju podataka vrlo poražavajuće je to da, što mislite, evo napišite u chatu, što mislite od svih aktera mogućih u kog su zapravo iskazivali da imaju pod navodnike povjerenje? Kom vjeruju? Pitali smo i doslovno kom biste se prvom obratili kad biste negdje na putu u šumi ili negdje kod prelaska rijeke, kog biste prvog zvali kad biste se našli u opasnosti? Možete slobodno u chatu dati svoje mišljenje. Dakle, ta djeca nemaju jasnu sliku o tome kako idu, što ih dočekuje na željenoj destinaciji i slično. Nepovjerljivi su, u nekog imaju povjerenja. Ako želite, upišite što mislite o kog, a Nika, molim te sljedeći slajd. Evo, dostižu neki odgovori. Moje je rekao da je vjerovao policiji. Zanimljivo, zanimljivo. Ok, to je ajmo reći možda pozitivna izjava. Rekao bi da nije baš toliko česta. Da bi vjerovao, obično od policije zaziru, jel? Nastoje da ne budu otkriveni, nastoje da se ne susretnu s policijom. Susret s policijom znači naravno njihovo razotkrivanje. Gospođa Takač kaže, ja bi vjerovala policiji, no mislim da oni možda nekom civilu. U pravu ste, vidjet ćemo posebno drugim migrantima, kolegica ili kolega Milić, vršnjaku, da.
to bi moglo isto biti. Naravno, ako putuju jel, u nekakvoj skupini, imali smo te slučajeve da neki putuju samostalno ili u manjim grupicama, u paru, možda dva brata, ako putuju. Oni se povežu s drugima i zajedno idu dalje i jedni drugima vjeruju. Mhm. Moje iskustvo je da su razvili povjerenje s odgajateljima i medijatorima. Slažem se, gospođo Elvira, ali je ključna riječ da su razvili. Znači da je to bio proces razvoja povjerenja, nije došao samo sebi. Evo, imali smo na 2 mjesta gospođa Lang Turk i gospođa Tomašević su napisale krijumčarima. Da. I to smo mi zaista dobivali njihove odgovore. Jel? Mnogi su rekli kao, pa kao krijumčar, kao on je ta osoba od povjerenja, na njega računaju i za organizaciju svog daljnjeg puta i na njega računaju ako se nađu u nekim opasnim okolnostima, ako mu jave, ako uspiju, ne znam, podijeliti lokaciju i slično, da će on biti taj koji će im zapravo pomoći. Što je vrlo, jel, zapravo indikativno i problematično. Jel. Krijumčar kao dio jedne nelegalne, nezakonite, kriminalne mreže, jel, kao osoba od povjerenja djetetu s kojim nije ikako povezano, jel, osim situacijski i interesno, ne znam u kom smislu. Može dalje, Nika. Ok, Drago, ja ću samo još jedan Claudin komentar može. povezati koja je napisala da je njen vjerovao policiji. Kaže vjerovao da će ga oni spasiti i rekao da mu je to bio najsretniji dan kada su ga odveli u zatvor jer je konačno bio u suhom i toplom. Evo, samo bih htjela da i taj komentar ne prođe nepročitan. Možeš nastaviti, hvala ti. Ok, hvala, super. Da, što nas vraća jel, na tu priču, kakvi su onda putevi, jel, kad toplina i suhoća mjesta je ono što spašava jel, vas nakon toliko dugoga puta. A, Nika, ne znam sad da li smo preskočili slajd. Aha, ok, ok. Da, na ovom smo, da, dobro. Riječi djece bez pratnje o razlozima napuštanja države porijekla. Gotovo svi imaju slično iskustvo, nemaju preduvjete naravno za normalan život. Govore o svojim državama porijekla s azijskog afričkog kontinenta kao područjima koja su nesigurna, nestabilna, ujedno i područja u kojima osjećaju besperspektivnost, žele pobjeći iz začaranog kruga rata i siromaštva. Neki razlozi su dakako i puno intimniji, vezani su uz obitelj i kućanstvo, što ne znači jel, da u sebi ne uključuju već ove makrouzročnike, ali recimo jedan dječak je rekao, ovaj citat je u neupravnom govoru jer je to dakle direktni prijevod prevoditelja koji je bio prisutan na razgovoru sa djetetom. Na intervju, najstarije dijete u kući, tata je jako bolestan, kao najstarije preuzeo odgovornost da nešto napravi. Sam je donio odluku jer stvarno nije imao drugi izlaz. Može idući slajd. Evo recimo ova druga natuknica kaže ima jaku grižnju savjesti jer osjeća da je razočarao svoju majku time što je zapeo u Bosni i Hercegovini. I još više time što je na nezakoniti način pokušao doći do jedne mediteranske evropske zemlje. Dakako, podaci su anonimizirani svi, zato ovako uopćeno. Citat dakle, tog djeteta. Moja je briga bila da nisam dobro dijete. Ona, majka me pitala, jesam li učinio što krivo. Pitala me za putovnicu. Žalio sam što sam se time bavio. Bavio se pokušajem nezakonitih prelazaka. Dakle, on je izrazito se osjećao krivim pred svojom majkom kad joj je javio da je sad zaustavljen tu u Bosni i da nije uspio preći dalje do svoje željene destinacije. Ali kad je saopćio jel, da je to pokušao na nezakonit način, o čemu ona vjerojatno pretpostavljamo nije bila informirana, onda jel, došlo je do tog osjećaja žala. Žalio sam zašto sam na ovaj način došao u Europu, sve se urišava, možda je moja mama razočarana sa mnom. Jel? Dakle, evo, vidimo naprosto tu, tu nekakvu dječju toplinu i ono, jel, poznati dječji strah da gleda i promatra reakciju svojih roditelja i da dobije neku vrst potvrde i odobrenja. Jel? On nažalost, jel, sad zbog te novonastale situacije se osjeća loše. Dobro, može idući slajd? Aha, ok, jesmo. Ovdje se malo govori o tome
ovo što smo malo prije spomenuli, jel, na koji način uopće doživljavaju taj svoj dolazak u Europu i očekivanja od toga, jel? Jedan dječak je izjavio, ti si izmanipuliran, nemaš znanja, nemaš informacija. Tek kad sam došao u drugi grad sam spoznao koliko je teško biti odvojen od svoje obitelji. To kad kaže da sam došao u drugi grad, to je grad koji je još uvijek u njegovoj državi porijekla. Znači, samo se pomaknuo ono kojih 10 kilometara drugdje kad je krenuo na put i već su mu falili, jel? Već mu je obitelj falila koliko je teško biti odvojena od njih. Ali ne možeš nazad. To je sramota. Ti moraš nastaviti zbog svog muškog ponosa i zbog očekivanja drugih. I evo, iskreno, pogotovo među ovom starijom djecom s kojim smo razgovarali, vrlo često to jesu upravo ti razlozi očekivanja nekakve svoje uže obitelji, nekad i možda nekakve šire zajednice. Svi su se angažirali, cijelo susjedstvo se angažiralo da on krene na taj put. I od njega se očekuje da će stići, da će krenuti raditi, zarađivati, da će vraćati nazad novce, da će pokriti dugove i tako dalje, tako dalje. Sad to što je zapeo nije dobra stvar. Jel? Kaže, drugi dječak iz srednjoazijske države rekao da ga roditelji svakodnevno na telefon pitaju kad će nastaviti put, tata je ljut, ne vjerujemo da se ne može pomaknuti odavdje, sumnjiči ga da zapravo ne želi nastaviti dalje put, a dječak se nada da će ipak stići do Velike Britanije i da će onda dovesti svog brata i tako dalje, i tako dalje. Može dalje. Dakle, djeca sama na sebe preuzimaju, znači samo da zapravo sumiramo, sažmemo i zaključimo. Djeca sama na sebe preuzimaju ogroman psihološki, fizički teret kretanja na put dolaska do destinacije sa tom vrlo teškom ulogom da će postati transnacionalni hranitelji svojih obitelji koji su ostale i da će omogućiti možda dijelom svoje obitelji da se pridruže. Cijena toga je naprosto prevelika. Emotivna i mentalna, od takvih vrsta očekivanja, od takvih vrsta zahtjeva prema djetetu, od takvih vrsta nesagledavanja uopće mogućnosti da vi sad ostanete primjerice u Hrvatskoj, jel? Jer vaš cilj je negdje drugdje. Zašto biste vi sad ostali ovdje? Jel? Kad se mi pitamo zašto toliki broj djece samo želi dalje, dalje, dalje. Rijetko ko od njih je uopće znao za Hrvatsku, jel? I zna još uvijek, a ako i znaju, znaju, jel, da nije možda toliko perspektivno kao što bi bilo perspektivno jedno kad se domognete Francuske, Nizozemske i tako dalje. A povratak nije opcija, jel? Koliko god bili umorni, koliko god bili izraubani, niko od njih nije rekao da ima šansu. Možda oni emotivno bi osjećali i osjećaju neki od njih da bi voljeli se i vratiti, vidjeti, nisu vidjeli svoje roditelje godinama. Ali dok su na putu, to nekako nije opcija. Može dalje. Dobro, ok. Evo sad samo za kraj ovog prvog dijela, znam Ivana sam malo odužio, ali onda ćemo skratiti, malo ću probati u onom drugom dijelu. Samo malo o razlozima zašto se odvajanje događa na putu, jel? Evo malo ću ih samo pobrojati i taksativno i malo pojasniti. Dakle, to su sigurnosni razlozi opasnosti na putu, uključuju opasne rute o kojima smo već čuli, jel? Tu su izloženi krijumčarima, nasilju. Mnogi od njih su toliko umorni da ne mogu držati korak sa ostatkom grupe, pa bivaju ostavljeni od strane svoje grupe. Nekima se dogode ozljede, uganu, nogu slome ili nešto. Isto tako budu ostavljeni od strane svoje grupe. Mogu tu doživjeti, dakle, da postanu zapravo žrtve trgovinom ljudima. Često su, najčešće jesu meta trgovaca ljudima, mogu biti oteti, prodani. Roditelji su ih nekad prisiljeni prodati. To je jedna vjerojatno od najgorih stvari koje se može dogoditi. Zbog dugova, zbog prijetnji, zbog nekakvih osveti i slično. U mnogobrojnim obiteljima, kao što je u nekim dijelovima svijeta, možda je to nešto što će omogućiti obitelj neko kratkotrajno preživljavanje, ali će biti najgora moguća šteta za samo dijete. Ponekad roditelji, upravo zbog tih progona i sukoba, donose neke brze odluke o tome da se razdvoje. I smatraju, ok, djeca će biti na sigurno, mi ostajemo u toj zoni, djeca će pokupiti neko od rođaka, povešće ih na put ili će krenuti sami sa drugom djecom da bi se spasili. Pa ćemo se negdje poslije, ili putem ili na destinaciju uspjeti spojiti. Nažalost, teško je procijeniti koliko uopće dođe do takvih realizacija, takvih opcija i slično, ali to su sve realne prijetnje s kojima se suočavaju. Drugo su ove restriktivne migracijske politike i zakoni. Mislim da nema previše sad
potrebe da objašnjavam, jel, i ove granične kontrole i pritvaranja. U državama destinacija kad se nalaze to zna biti nedostatak pravnih mogućnosti za spajanje obitelji ili izrazito duge procedure na koje se čeka. Nekad djeca već i sazriju, maturiraju, znači postanu punoljetni, možda se promijeni nekakva pravna stavka oko toga da li se mogu spojiti više s obiteljima i slično. Dakle, i postoji puno složenih procedura odobravanja međunarodne zaštite. Sve to zapravo dovodi do jedne situacije dugotrajnog razdvajanja. Imali smo i slučajeva kada su roditelji bili razdvojeni ili u zemljama tranzita ili destinacijama jer su bili stavljeni u pritvor, u detenciju, pa čak i deportirani zbog, ne znam, raznih razloga, zbog ugrožavanja reda i poretka i slično, ili se procijenilo, jel, ako se obiteljska zajednica raspala, da dijete onda bude sa jednim roditeljem, moglo se događati napuštanja od strane roditelja i tako dalje i tako dalje. Sve su to nekakve, nažalost, jel, ono, prakse kojima smo svjedočili, jel, ponekad ima tu malo i, a rekao bi, neko taktiziranja koji ide na štetu djeteta, jel. Čini se nekada roditelji svjesno, namjerno pošalju dijete samo ili se odvoje na samom putu. Dijete uspije preći granicu, pa onda roditelji misle da će to povećati njihove šanse da će isto tako preći granicu i njihove šanse da će ući u proceduru azila ili da će dobiti status azila. Bilo je slučajeva, jel, da posude dijete nekim drugim odraslim osobama da na neko neodređeno vrijeme, jel, krene dalje na put s njima. I onda to dijete kao sidro, jel, kao sidrom da ste bacili sidro kao da se povuče po tom lancu da bi dovuklo svoje roditelje. Ali nažalost, jel, znamo da su to sulude strategije i da ne rezultiraju uvijek tim ishodima kojima se možda oni nadaju. Idući slajd. Dakako, ekonomske poteškoće, siromaštvo, nedostatak sredstava za put, teški poslovi kojima roditelji možda nekad rade na destinaciji, ali kojima istovremeno i prisiljavaju djecu da se razdvoje, jel? Zato da bi oni mogli otići. Znači, to je onaj nekakav gastarbajterski model, ali zapravo ostavljate dijete koje nije dovoljno dobro zbrinuto, jel? Tu su različiti zdravstveni problemi i mogućnosti skrbi, teška bolest roditelja ili djeteta koje može omogućiti zajedničko putovanje, pa onda se dolazi do tog odvajanja. Isto tako, ukoliko ili dijete ili roditelj ima invaliditet, na primjer ako roditeljima ne može se možda adekvatno brinuti za dijete, pa dolazi isto tako do odvajanja i na posljedku u državi zapravo u kojoj dolazite može biti prisutna diskriminacija i socijalna isključenost, nedostatak podrške. Sve to može dovesti do odvajanja čak i onda, znači, u kasnijim tim migracijskim fazama. Nika, molim dalje. Odvajanje djece od obitelji tijekom migracije ima dugoročne i ozbiljne posljedice na njihovo psihofizičko zdravlje. Rješavanje ovog problema zahtjeva sveobuhvatan pristup koji uključuje humanitarnu pomoć, pravnu zaštitu i promjene u migracijskim politikama. Možem dalje. Dobro, sad tu ima dosta nekih podataka. Ja mislim da malo sam i odužio, pa ne bi se previše zadržao za njima. Imat ćete ih kasnije, dakle, u ovim specijaliziranim intervencijama, ove statistike i slično. Oprostite, ali me čujete? Čujemo, Drago, možeš nastaviti. Ok, evo možda samo tu da naglasimo, jel, to da se broj te prisilno raseljene djece unutar izvan granica države udvostručio zapravo u posljednjih 10 godina. Jel? Znači, UNHCR je 2023. izvijestio da su djeca činila 2/5 prisilno raseljenih ljudi u svijetu. To je bilo otprilike negdje 28 milijuna interno raseljene djece, još otprilike 18 milijuna onih koji su bili prekogranični raseljenici kao izbjeglice, neki pod mandatom UNHCR-a, i 2 milijuna oni koji su bili u postupku traženja azila. Ono što zabrinjava, dakako,
je to, što se, kao što smo rekli, zapravo taj broj udvostručio sa nekih 19 milijuna u 2010. na čak 47 milijuna u 2023. I taj trend nažalost ne pokazuje znake usporavanja. Čini se da će situacija biti samo teža i kompleksnija, po tom smislu. Ono što vjerojatno znate je to da i dan danas je Afganistan sa preko 3 milijuna djece izbjeglica je država porijekla sa najvećim brojem djece izbjeglica, potom je to Sirija sa isto blizu 3 milijuna i zbog situacije u Ukrajini, danas govorimo oko 2 milijuna, u 2023. govorimo oko 2 milijuna ukrajinske djece izbjeglica. Recimo u Južnoj Americi je Venezuela ima preko 1,6 milijuna izbjeglice djece, u Africi je to najbrojniji Južni Sudan sa 1,3 milijuna. Ok. Dobro, mislim da ne bi sad dalje eksplicitno ulazio u ostale neke od brojki. Bit će vam dakako dostupni. Poanta je da možemo očekivati povećanje, naravno zbog svih sukoba u svijetu koji se trenutno odvijaju. Evo Palestina koja je više nego aktualan nastavak Ukrajine. Zasigurno da ukoliko se nešto ne promijeni u načinima režima granice u Hrvatskoj i dalje će te brojke biti visoke, kao što ćemo sad vidjeti u hrvatskom kontekstu kako je izgledalo. Dalje slajd. Ok, malo sam ja bio i ubrzao, pa sam ovo već bio naglasio. Evo, jedan možda aktualniji podatak. Mislim, ako se ne varam da sad negdje sredinom 2025. ta brojka uopće generalno raseljenih u svijetu je premašila sigurno 126 milijuna, kreće se prema brojci od 130 milijuna, kažem bez tendencije nekog pada ili zaustavljanja. Hrvatska situacija, nikad dalje slajd, nadam se da uspijevate vidjeti, tu je vidljivo zapravo o kojim se tu brojkama radi. Ukupno broj djece bez pratnje sa imenovanim skrbnikom, koji je 2023. bio 1856, u 2024. 1926. Na MUP-ovoj statistici je vidljivo, uzet je širi vremenski okvir, pa je vidljivo da su ta 2021. i 2022. donijele povećanje. Mi smo tada imali do ulaska u Schengen negdje oko 100-200 recimo po godini djece bez pratnje i onda se naglo povećao, čini mi se, na 400 i nešto u 2021. pa u 2022. na 800 i nešto i onda ova velika povećanja. 2025. nešto taj trend jeste u opadanju, vrlo moguće i zbog tih novih politika migracijskog i graničnog režima. No ono što jeste vidljivo je da zapravo velika većina te djece nastavila svoj put samovoljnim napuštanjem ustanova u koje su bile smještene. I vrlo je mali broj onih vaninstitucionalnih oblika smještaja i skrbi, poput, ne znam, organiziranog stanovanja uz superviziju i slično, a pogotovo ovoga smještaja u udomiteljske obitelji. U 2023. su bile svega 2 djeteta smješteno u udomiteljskoj obitelji. U 2024. se dogodio porast od 5 i sad zadnji, ako se ne varam, čuli smo na jednoj edukaciji da je u 2025. 9 djece bez pratnje smješteno u obitelji, što je svakako jedan pozitivan trend koji definitivno treba pozdraviti. Ok, može dalje slajd. Dakle, tijekom posljednjih desetljeća u Americi čak djevojčica se kretao u 4:1 u godinama s ukupno nižim brojem djece do više od 10:1 tijekom vrhunca 2015. godine. Praktički 10% ili manje od toga su bile djevojčice bez pratnje. Stupanj rodne neravnoteže se razlikuje ovisno o zemlji podrijetla i podaci iz izvještaja Europskog ureda za podršku azilu i UNICEF pokazuju da su dječaci daleko brojniji u populaciji djece bez pratnje koje dakako zatraže azil u Europi.
u 2024. dječaci su činili 74% sve djece koja su stigla u Europu. Ali kažem, ovisi dakako i od toga koja se država zapravo uzme, država u koju stižu, koje se uzme perspektivu. Naprimjer, mislim da je u Grčkoj bio veći postotak, da je negdje 30% su činile djevojčice, a recimo u Italiji i Malti kao prvim državama u koje stupe na europsko tlo je bio nekako znatno niži. Može idući slajd. I sad dolazimo do onog što je bilo možda jedno pitanje u chatu, zašto toliki broj dječaka bez pratnje odnosno na djevojčice? Pa nekoliko je pokušaj objašnjenja, ove patrijarhalne obiteljske strukture. Dakle, mnoge obitelji u tim državama koje imaju patrijarhalne obiteljske strukture ulažu više nade i sredstava u najstarije sinove, pogotovo najstarije sinove, vjerujući da će njemu biti lakše na putu, da će lakše pronaći posao ako stigne u destinaciju, da će slati novce u kući, čime će se poboljšati onda životi uvjeti cijele obitelji. Dakle, muška djeca najstarija su uglavnom prioritetni za organizaciju odlaska u inozemstvo. Tu su još ovi sigurnosni rizici, dakle putovanje bez pratnje je opasno, posebno za djevojčice, zbog svih ovih razloga, najčešće nasilja, seksualnog iskorištavanja i trgovine ljudima. I obitelji se naprosto ne usuđuju, često razmišljaju o tome kao faktoru manjeg rizika, biranju manjeg zla, da šalju zapravo djevojčice same na put. Treći razlog bi mogao biti specifično sukoba. U nekim regijama sukobi i nasilje na poseban način utječu na dječake, koji su često izloženi prisilnom novačenju, što smo već rekli, oružane skupine što ih tjera na bijeg. Djevojčice trpe dakako nasilje i progon, ali se obrasci rizika razlikuju i mogu biti manje vidljivi u podacima o migracijama. Jedan Afganistanac je rekao, ja mogu jedini spasiti svoju obitelj. Znači kao da je preuzeo tu neku herojsku, pomalo mesijansku ulogu da će upravo on biti taj koji će podići standard svoje obitelji, ima veliku odgovornost na tome i tako dalje. To smo već vidjeli.